Obnova i revitalizacija dvorca Opeka u Maršanu odvija se u tri smjera. Prvi se odnosi na rekonstrukciju i opremanje dvorca u vrijednosti od 43 milijuna kuna. Drugi smjer je uspostava regionalnog centra kompetentnosti u poljoprivredi, čija vrijednost je 49 milijuna kuna, a treći dio obnove ovog vrijednog prostora odnosi se na revitalizaciju samog arboretuma u vrijednosti 50 milijuna kuna. Smatram da je to jedna od, ako ne najznačajnijih, zasigurno značajnijih investicija na županijskoj razini, a usuđujem se reći i na sjeveru Hrvatske. Vjerujem da će to dati jedan novi zamah, iskorak ne samo općini Vinica ili Varaždinskoj županiji, nego svima. Između ostalog, osim srednjoškolaca koji će koristiti ovaj prostor, predviđeno je i jedan dio, odnosno namjena tog prostora i za cjeloživotno obrazovanje. Radovi na dvorcu i oko njega odvijaju se prema planu. Vidimo da je tu jedna radna atmosfera i koja će kroz godinu i pol ovdje stvoriti jedne prekrasne uvjete da naš sektor poljoprivrede i sve ono što ide uz njega i svi oni programi i sadržaji koje naša srednja škola Arboretum OPK ima, da to dobije jedan novi pedagoški standard koji će biti na razini jedne globalne konkurentnosti, jer uz ovu prekrasnu građevinu koja će se dogoditi, tu su i programi koji se rade u partnerstvu sa partnerima iz Europske unije. Vidim da je plan da kroz narednih godinu dana ovdje dođemo i otvoriti zapravo rekonstruiran, obnovljen dvorac koji će imati svoj kvalitetan i važan sadržaj, a to je poveznica sa srednjom školom Arboretum OPEKA, centrom kompetentnosti u poljoprivredi. Ono što svi znamo da je važno, a to je kvaliteta, fleksibilnost nastavnih programa, sinergije sa tržištom rada i priprema i za neke nove poslove i budućnosti i kako poljoprivreda može pronaći svoje mjesto u tome. Ovaj značajan projekt bit će na ponos općine Vinica i svih njezinih mještana. Naš projekt je takav da općina Vinica bude najljepše mjesto u Republici i Hrvatskoj. Ono je povijesno mjesto, zahvaljujući ovako prekrasnim projektima kao što obnova ovog dvorca. Ja se nadam da ćemo tome uspjeti i da ćemo već sljedeće godine ovdje gore na terasi popiti kavu i s tim će svi mještani općine Vinica biti stvarno i presretni koji već to čekaju duže od 40 godina. Značaj ovog projekta daleko premašuje regionalne i županijske okvire. Očekuje se naime da regionalni centar kompetentnosti u poljoprivredi postane dio planova industrijske tranzicije sjeverne Hrvatske. Već smo i komunicirali da je jedan novi smjer u procesu programiranja novog programskog razdoblja i višegodišnjeg financijskog okvira 2021. do 2027. zauzet upravo putem teritorijalnog pristupa, a posebno usmjerenosti na samo gospodarstvo i to putem planova industrijske tranzicije i putem stvaranja nekih novih regionalnih lanaca vrijednosti. Ja vjerujem da će i ovaj centar kompetentnosti biti zaista velik i važan dio toga kako bi se i gospodarski dalje osnažio sjever Hrvatske, a posebice Varaždinska županija. Samo je u prošloj godini s ministarstvom ugovoreno 110 milijuna kuna za sufinanciranje europskih projekata koji se na području Varaždinske županije provode do kraja 2023. godine. Osim toga, na prvi poziv za pripremu nove projektno-tehničke i studijske dokumentacije za zelenu i digitalnu tranziciju, koji je raspisan kroz plan oporavka i otpornosti, prijavljeno je 36 projekata u vrijednosti većoj od 47 milijuna kuna.